Sjećamo se, posle završetka Drugog svjetskog rata, Stalin je čvrsto stao uz Tita i zahvaljujući tome Hrvatska je dobila Istru i Rijeku i gomilu ostrava. Da li Hrvati treba da budu zahvalni Stalinu što su dobili teritoriju? Hrvati prvenstveno treba da budu zahvalni Srbima što su dobili državu, što su je dobili time što je ta teritorija oslobođena u Prvom svjetskom ratu. Slovenci prvenstveno, Slovenci ne bi postojali danas da Srbi nisu oslobodili Sloveniju od Austrije. Bukvalno, u najbukvalnijem smislu te riječi, Slovenci, slovenački narod ili slovenski, kako oni kažu, danas ne bi postojao, bukvalno ne bi postojao da Srbi nisu oslobodili to područje i nakon toga dali državu praktično. I na tom kojem trećem zasjedanju Avnoja u Jajicu 1943. kada su crtane granice, ne bi postojala država, ni Slovenija ni Hrvatska, da Srbi nisu to oslobodili. Ne treba oni da budu zahvalni Stalinu i Rusima, oni treba da budu zahvalni Karađorđevićima. Prvenstveno, dakle i Slovenija i Hrvatska prvenstveno svoju državnost duguju i treba da budu zahvalni srpskoj dinastiji Karađorđević. Da je bila neka druga dinastija, možda tih država sada ne bi ni bilo. Možda bi Slovenija, današnja Slovenija, bila u sastavu Austrije, Slovenaca ne bi bilo. Hrvatska, ona istinska, geografska Hrvatska, što ljudi ne znaju, danas područje Hrvatske koje se zove Hrvatska, nekada to nije bilo tako. Postojala je Trojedna Kraljevina, Slavonija, Hrvatska i Dalmacija. Geografska područja Slavonija, koja nije Hrvatska, geografsko područje Dalmacije, koja nije Hrvatska, i geografsko područje Hrvatske. Šta je geografsko područje Hrvatske? Međimurje, Zagorje, okolina, dakle, ne znam tačno kako već kroz ide, tamo južno do Baranje, ne do Baranje, može, do Korduna i Banije, a iznad gore do Slovenije, dakle, to je to. A ta Trojedna Kraljevina je danas spojena u modernu Hrvatsku, odnosno ne danas, nego je spojena tamo 1943. A ne bi moralo da bude tako. Geografsko područje Hrvatske, da je kralj pristao na londonski sporazum iz 1915. godine, to geografsko područje Hrvatske bi danas bilo pod Austrijom, samo to, dok bi Slavonija i Dalmacija bila u sastavu Kraljevine Srbije. Bukvalno, to je bilo dogovoreno po sporazumu. Istra, naravno, i to otoči tamo Krk i to bi bilo Italija, i to bi bilo to. Pa da li su Rusi i Srbi najveće žrtve svog nekog, eto, Jugoslavije i Sovjetskog saveza? Gle, uvijek da se Hrvati imaju običaj da govore o nekom srpskom hegemonizmu, što je potpuno budalaština. Srbi su najviše izgubili za vrijeme Jugoslavije, a isto tako se voli govoriti kada se spominje o periodu Sovjetskog saveza kao Rusija, Rusi, nema to veze sa Rusima, nikakve veze. Prvo, kada vidimo ko je vladao Jugoslavijom i ko je vladao SSSR-om, to su najmanje bili Srbi i najmanje bili Rusi. Bukvalno najmanje bili u vladi kao predsjednici centralnog komiteta, kao generali vojski, kao bilo šta, najmanje su bili u vrijeme SFRJ, to su najmanje bili Srbi, i u vrijeme SSSR-a, to su najmanje bili Rusi. Bili su svi ostali, bili su i Gruzini, i pitaj Boga šta, ko, ali nisu bili Rusi. Uglavnom mahom najviše su bili Hrvati, ali nisu bili Rusi. To su prosto činjenice, to nema nikakvo nagađanje, nikakve priče budalaštine. Naravno da će sada mnogi ljudi reagovati kao šta ti pričaš gluposti, ovo ono, vi srpski hegemoni, vi vaše bajke srpske i tako dalje, mitomanija srpska, kako oni to vole da govore, jel? Ali uopšte me ne interesuje, prosto treba da uđu u podatke, u statistiku i vide ko je kad bio načelnik generalštaba, ko je bio predsjednik vlade i tako dalje, nema to šta u sve ostale glupe priče. Mi imamo taj problem, i Rusi i Srbi, taj problem što mi mislimo da mi treba nekoga da spašavamo. Potpuno budalaština. Što smo mi pozvani da bilo koga spašavamo? Šta smo mi, neki sveci? Mislim, gluposti. Zašto mi sebi dajemo uopšte za pravo da mi mislimo da neko uopšte želi da bude spašen? Zašto mi sebi dajemo to za pravo? Zašto smo mi uopšte mislili da Slovenci i Hrvati žele da budu spašeni iz Austrije, iz Austro-Ugrske? Dakle, nam ta ideja. Da, naravno, postoje onaj ilirski pokret koji su mahom činili i Hrvati i Srbi, oni koji su živjeli u... To je počevši iz Dalmacije, ilirski pokret je počeo u Dalmaciji, prvenstveno tamo negdje u Splitu, to koji je, ono, danas zna se kakav je grad, ali tada je bio više nastrojen na ovu stranu, ali i to je nas ponukalo da kažemo, pa da, dobro, oni svi hoće da budu oslobođeni, da budu spašeni od austro-ugarske čizme, pa kao, ajde da mi poturimo naša leđa. Besmisleno. Trebalo je gledati sopstveni interes i samo sopstveni interes. Ko želi da se priključi tom interesu, slobodan je, izvolite, dobrodošli ste. Ali da mi, gubeći 27 miliona ljudi, primjerno radi Sovjetski savez, naravno, nisu to samo Rusi bili, ali mahom su bili Rusi, od tih 27 miliona žrtava sovjetskih, ne znam tačno, morao bi da pogledam statistiku, ali sigurno preko 20 miliona su bili Rusi, dok su ovo bili ostali. Dakle, dati tolike žrtve zarad toga da izgubiš sopstvenu državu je potpuno besmisao. Mi smo dali trećinu, doduše tadašnje Srbije, ne trećinu srpskog življa, ali trećinu Srbije je izgubljena za vrijeme Prvog svjetskog rata, da bismo šta? Trećina, ne zaboravite, trećina potpunog stanovništva Srbije i više od polovine muškog življa države je izginulo za vrijeme Prvog svjetskog rata, da bismo mi šta? Preko naših žrtava oslobađali Zagorje i ne znam šta, Triglav. Čemu? Zašto? Ako to niko od nas nije tražio. E sada, ako to neko od nas jeste tražio, mi možemo da kažemo u redu, pritići ćemo u pomoć onoliko koliko nas to ne košta, a vi ćete sami da odlučujete o vašoj sudbini, da li želite da se pridružite, ali ako želite, onda ćete to pod našim uslovima. A ne, kralj je rekao, ne, sve je to u redu, ja ću da napravim županije, one ludačke županije koje je napravio tada, koliko ljudi znaju o tome ili ne znaju, pa je sve isjekao, Srbiju je isjekao na ne znam koliko, 3-4 županije, a Slovenci i Hrvati su dobili maltene cjelovitost, potpuno ludost je napravio, nakon toga je napravio tu neku kraljevinu Jugoslaviju, izgubio je, bukvalno je predao sve ono što se dobilo krivarenjem u Prvom svjetskom ratu, on je potezom pera to izgubio i to je naravno prouzrokovalo kasnije stvaranje NDH, stvaranje onda te socijalističke, federativne, socijalističke republike Hrvatske u granicama koje su nenormalne i tako dalje. Dakle, to je to. Sve ima svoje uzroke, sve je to duboko kroz istoriju, treba gledati svaki korak i znati kako su greške napravljene. Vidimo da Evropi non stop, posebno iz juga, dolaze ogromne kolona izbjeglica, prvenstveno iz Severne Afrike. Ne, ne dolaze kolone izbjeglica, nema tu ni jednog jedinog izbjeglice. Pa emigranti dolaze, hoće da se nasele, a s druge strane Evropa je u totalno negativnom prirodnom priraštaju, znači Nemačka gubi 300-400 hiljada, Italija preko 400 hiljada, znači da li bela Evropa nestaje i da li je to nečiji plan ili šta je u pitanju? To jeste plan, ali ne, bijela Evropa ne nestaje. Besmisleno je tako nešto reći. Ajde odmah da se vratimo na ovo upravo što sam malo prije govorio. Kada je Srbija izgubila polovinu muškog življa i trećinu stanovništva za vrijeme Prvog svjetskog rata, a koliko je Srbija tada imala stanovnika? Nešto oko 3 miliona. Izgubivši polovinu, spala na 1,5 miliona, spala, odnosno trećinu stanovništva, pala na 2 miliona. Pa šta je problem? Jesmo se mogli opet namnožiti? Jesmo, nikakav problem. Da li se Evropa može namnožiti kada sa koliko ima, 1,5 milijarda, nebitno, ne. 456 miliona ima Evropska. 450 miliona, nebitno. Evo sa 450 miliona neka spada na 200 miliona, znači nenormalan pad, znači ludački pad. Zar se Evropa sa 200 miliona stanovnika ne bi mogla oporaviti da ima 2 milijarde stanovnika za 100 godina? Naravno da bi. Dakle, te priče su besmislene. Naravno da će patiti ekonomije, naravno da će doći do recesija, naravno da će se svašta dešavati, svakakvi burni događaj i tako dalje. Ali reći, gle, mi gubimo, mi ćemo prosto nestati, evo, sve će da propadne ukoliko ne uvezemo ne znam, 150 miliona crnaca iz odakle god ili Arapa ili ne znam ja čega, mi ćemo propasti. Ne, to je agenda. To je šuplja priča i agenda. To je kao ova glupa šuplja priča o globalnom otopljavanju i agenda koja se vrši s time. Ne, neće Evropa propasti zbog toga. Da ne uvede ni jednog jedinog vojnika džihada, neće Evropa propasti zbog toga. Ali hoće propasti sa vojnicima džihada. Jer da se razumijemo, to što je rečeno kao izbjeglice, ne, nema, bukvalno ni jednog jedinog izbjeglice nema. Bivalo je tu i tamo kada je bilo ono rat u Siriji i to sve. Sad, u posljednjih koliko godina, ni jednog jedinog izbjeglice tu nema. To su isključivo vojnici. Isključivo vojnici. Živimo u Subotici. Svaki dan, ako ne svaki dan, barem jednom sedmično, ti vojnici Isila, ti vojnici Boko Harama i kojekakvih drugih ludačkih džihadističkih udruženja ratuju, bukvalno ratuju automatskim oružjem ovdje po gradu Subotici. U centru Subotice, bukvalno u centru Subotice je neki dan jedan ubijen. Međusobno, trenutno međusobno ratuju. U centru Subotice je jedan ubijen. Po šumama okolo se ubijaju svakodnevno. Svakodnevno. Automatskog oružja imaju ne zna se koliko. Horde, horde tih džihadističkih ratnika kolaju ovdje po šumama okolo Subotice. Horde. A naša država šta radi? Apsolutno ništa. Apsolutno ništa. Kao, mi ćemo održavati sigurnost, da ćemo žandarmeriji da ima patrole po Subotici. Da, mi danas imamo patrole žandarmerije po Subotici. Ej, zamislite vi to. Pa to niko ne zna, pa u kojim to vijestima piše? Ni u jednim vijestima, nigdje. Niko ne govori ni u jednoj televiziji. Mi imamo patrole žandarmerije po gradu Subotici, a oni tamo se po šumama Subotice okolo ubijaju, kolju, bodu noževima, bacaju bombe u dvorišta ljudi i stanovnika okolnim selima, recimo Hajdukovo ponajviše, zato što je, bukvalno onako ide se, to je uz granicu je to mjesto, bacaju bombe ljudima u dvorišta, rešetaju okolo, ljudi, čim pada mrak, oni se zabijaju u kuće, zatvaraju prozore, vrata, sve plašeći se ko će doći, ko će glave skidati i to će se dešavati uskoro. To će se uskoro dešavati. Oni sad međusobno ratuju, međusobno, zato što ratuju za teritoriju, zato što recimo Afganistanci i Sirijci ratuju međusobno, ko će držati ovaj koridor? Koridor prelaska iz Srbije u Mađarsku i dalje na zapadnu Evropu. Zašto? Zato što se to plaća. To je unosan posao. To su milijarde dolara koje se plaćaju da bi oni prelazili. I najgore od svega, naša država u tome učestvuje. Učestvuju, ono kao, taksisti prevoze pa uzimaju velike pare. Baš me briga što i taksisti prevoze. To nek ide njima na dušu. Naša država u tome učestvuje. Ako ne aktivno, mada ima naznaka i da je aktivno, ali ako ne aktivno, učestvuje pasivno. Kako država učestvuje pasivno? Tako što ne sprečava to. Tako što ih ne rastura. Tako što ih ostavlja da to rade. I kao, pa dobro, evo sad je bilo hapšenje prije koliko, 7 dana, recimo, dosta tu žandarmerija uletila u šume, tamo nešto pohapsila njih, koliko, 350. Nekoliko dana nakon toga pucnjeva u gradu. Nekoliko dana nakon toga. Šta, presliče oni? Naravno da neće. Očekujemo i već naredne sedmice da će toga biti ponovo. Dakle, to su horde ratnika koji imaju za cilj da naprave haos u Evropi i da oni rasture Evropu. Pa ne dolaze oni u Evropu da bi radili. Ne dolaze oni u Evropu da bi poboljšali natalitet Evrope. Možda oni hoće da poboljšavaju natalitet Evrope, naravno. Pa neće njima smetati da svaki od njih ima harem bijelih djevojaka. Neće njima to smetati. Ali će njihovi sinovi da budu džihadisti također. Odnosno sinovi tih istih bijelih djevojaka. Dakle, to su horde ratnika koji se namjerno dovode ovamo i dovoze ovamo. Jedini koji im staje na put je isti taj Orban i Poljaci također, ali oni ne žele da idu u Poljsku, to im je daleko, gore tamo sjever, istok, to ih ne zanima, oni žele svakako na zapad, u zapadnu Evropu. Ali im je Mađarska na putu, Orban ne dozvoljava, podigao je žicu, ali svejedno oni prelaze. Sedmično, oko 1300 njih, ti mađarski pogranični, ne policajci nego vojska, oni dovode vojsku tu na granicu, ih love i hataju. I ovi ljudi lokalni ovdje koji znaju što se dešava, kada pređemo recimo granični prelaz, to je malo granični prelaz, Bački vinogradi, svako nešto malo vidimo autobuse kojima se dovoze smjene mađarskih vojnika naoružani automatskim oružjem. Što će vojska kog đavola na granici u žicu, je li tako? Šta sad to? Šta ima tu vojska granice? Pa zato što oni nisu naivne budale kao što smo mi. Da, oni pošalju vojsku naoružanu do zuba i love džihadiste. Ajte vi, samo pređite. A šta se dešava ovdje? Oni zaista, oni kidaju tu žicu, prelaze sa merdevina preko žice, kopaju tunele ispod žice i tako dalje. Ali kako mogu to da rade ako s ove strane žice postoji neka država? Ali ne, s ove strane žice ne postoji država. Ona se zove država Srbija, ali to nije država. Jer država, nijedna suverena, normalna država ne bi tako nešto dozvolila. I onda Orban, iako održava dobrosusjedske odnose sa Srbijom i svaka čast na tome, neće da zamiri, neće javno ništa da kaže, nego prosto šalje svoju vojsku i lovi te džihadiste. A na njegovom mjestu, vala ja bih rekao bi, alo, Srbija, nemojte to više da radite. Ako to budete radili, ja ću staviti rampu na granice. Srbi neće moći prelaziti u Mađarsku. Doviđenja zdravo. Nemojte nam više puštati te džihadiste ovamo. Riješite to u svojoj kući. Ali on radi dobrosusjedskih odnosa i dok to ne govori i sam rješava problem u svojoj kući, a mi, šta mi radimo? Mi uvozimo problem u našu kuću. Mi ih puštamo. Oni dolaze iz Makedonije, odnosno dolaze preko teritorija Kosova i Metohije, tamo dobijaju šiptarsko naoružanje, jer ove automatsko oružje uglavnom je albansko, tamo dobijaju bombe, tamo dobijaju pištolje, tamo dobijaju sve to, jer nisu to donijeli iz Afganistana ili iz Sirije, to toliko baš nisu nosili sa sobom, a znaju da će to dobiti ovdje, tako da nije problem. A naša država razoružava naš narod i nemaš pravo da se braniš, nikako. I zamislite samo ovu situaciju, ne daj Bože da neki stanovnik, recimo to Hajdukova, kada ovi idioti pripucaju oko kuće i počnu da bacaju bombe u njegovo dvorište gdje se njegova djeca igraju i da taj stanovnik uzme svoju lovačku pušku i da oduva nekog od tih džihadista. Čovjek je zaglavio u zatvor doživotno što je branio svoju djecu i nemaš ti pravo da braniš bilo koga. Ne, naša država će razoružati naš narod i vjerovatno to isto oružje će dati ovi talibanima. To je to. Tako i mi ne državi živimo. To je sve, samo nije država. Kineski najveći proizvođač bakra Zijin, skoro je Brnabićka bila u Kini, je najavio nove investicije od 3,6 milijardi dolara u Bor, hoće da prošire nalazište itd. Cene bakra planiraju da skoču na 15.000 dolara po toni, jer je to materijal prvenstveno za električne automobile. Da li Srbija predaje resurse drugima tek tako na ta cena? Mi smo već predali te resurse. Mi imamo najmanju rudnu rentu, mi imamo manju rudnu rentu nego neke afričke okupirane države gdje se tamo vade oni krvavi dijamanti i tako dalje. Najmanju, nezamislivo malu rudnu rentu, mislim da je 3%. Nezamislivo. Nije problem outsourcing, da vi date nekome da radi taj posao. To nije problem, samo po sebi. Nikakav problem. Daću ja kineskoj firmi da to radi. Mislim, ne moramo mi da kopamo to zlato i bakar. Da, ali će rudna renta da bude 20, 25, 30%, a ne 3%. Biće 30% i onda ćemo svi biti dobri. Mi ćemo imati naš narod koji je zaposlen u rudnicima i imat ćemo dobru rudnu rentu, dakle država će dobijati i svima u redu. Ne moramo nužno mi da da uzmemo neke kredite od MMF-a ili ne znam koga, da bismo napravili tu tehnologiju, da bismo dovezli inženjere, da bismo mi plaćali, da bismo mi organizovali vađenje rude. Dakle, ne moramo nužno. Ne moramo nužno. Ali ako to radi stranac, onda će to da radi pod uslovima da je svima dobro. Oni će zarađivati svakako, svakako, ali će i država Srbija zaraditi. Ne, mi smo dali to džaba, u bescijenje. Za koliko je RTB Bor kupljen? 700 i koliko, 50 miliona. Koliko je RTB Bor zaradio godinu dana nakon kupovine? 800 i nešto miliona. Koliko je zaradio par godina poslije toga? Preko 900 miliona. Znači oni su u prvoj godini rada isplatili to što su dali našoj državi, crkavicu, tu bijedu, jad, da bi kupili rudnik zlata i bakra. Nevjerovatna stvar. Nevjerovatna stvar. Dakle, još jedan pokazatelj ili potpunog diletantizma, dakle potpunog ludila jedne vlasti, ili potpune korumpiranosti, ili potpune izdaje, ili šta god izaberite, evo narode, slušate ovo, šta god izaberite, potpuno je svejedno, ali da li je ovo normalno? Pa jeste, u državi Srbiji koja nije država, to je normalno, ali nije dobro. Uskoro država planira da raspiše tender za 5G mrežu, mislim možda i raspisan, šta mislite vi o tome? Ništa. Iskreno, ta priča o štetnosti i tako dalje, pričalo se o svim mogućim štetnostima i do sada i prije toga i o telefonu. Evo, ako nosiš telefon u džepu, ima da, ne znam, dobiješ rak testisa kroz 3 godine, pa eto, gleda, niko nije dobio rak testisa. Nemam pojma. Ne mogu da pričam o tome, ja nisam inženjer, u bilo kom smislu elektroničar ili bilo šta slično da bih mogao da kažem da je to dobro, loše, nisam medicinar da bi mogao reći da je zdravo, nije zdravo i tako dalje, ne bih to ošte da komentarišem, to nije moj fah, ali hoću prokomentarisati to da su mnoga pitanja i do sada kroz istoriju bila proglašavana maltene, svi ćemo da pomremo zbog toga, pa se ništa od toga nije desilo, tako da i ovo je vrlo moguće jedno od tih pitanja, ne znam. Na kraju krajeva, kroz godinu dana rada neke 5G mreže i tih zračenja, koje mislim zračenja svakako postoje, nije bitno, sve živo zrači, ovaj monitor koji sada gledamo zrači. Ali će se ustanoviti vrlo brzo da li postoji tolika štetnost da je to stvarno loše i onda će se nekako reagovati. Ne znam, ne mogu da znam, zaista ne mogu to da komentarišem. I evo za kraj emisije pitanje, penzioneri dobijaju po 20.000, deca po 10.000, koja je vaša poruka ovim, da kažem, u sredini? Ovim u sredini? Ne, ja ću prvo ću dati jednu poruku penzionerima. Dragi moji penzioneri, dozvolite meni, Borisu Teodosijeviću, koji nije niko i ništa ovoj zemlji, ali sve jedno, dozvolite meni, da vam prvo oduzmem 100.000, pa ću vam onda dušebrižno, velikodušno pokloniti 20. I onda ćete vi naravno da me slavite zbog toga što sam vam poklonio 20.000. I naravno snizit ću cijenu podriguše. Dakle, ništa to nije poklonjeno. Ništa, ni jedan jedini dinar tu nije poklonjen. Sve je to već unaprijed plaćeno. Sve su to zapravo oduzete penzije istih tih penzionera koji sada to dobijaju na kaščicu i koji smatraju, jaju kako je ovaj sjajan. Oni ljudi bukvalno misle da on njima iz svog džepa nešto daje. Oni bukvalno su uvjereni da on njima iz svog džepa nešto daje. On se jedan pretrgnu se, on jedan ne spava, ne jede, on radi po 25 časova dnevno da bi njima od njegove male plate on dao po 20.000 dinara. Oni tako misle. Svi ovi između. Otvorite oči. Otvorite oči, jer ukoliko ne otvorite oči na vrijeme, ostaće vam trajno zatvorene, a to trajno zatvorene oči su obično onima koji se nalaze ispod 2 metra zemlje. Da li ćete dozvoliti da vi i vaša djeca se nađete u toj situaciji, da nemate hljeba da jedete, da nemate kako da preživite, da se pitate koja naredna budala bjelosvjetska će da dođe da gospodari našom državom? Ako ćete tako, u redu, onda ostanite tu gdje jeste. U protivnom, otvorite oči i počnite da mislite svojom glavom. Gospodine Borise, hvala vam puno na iscrpnim odgovorima i meni je bilo zadovoljstvo da vas slušam, a verujem da će doista biti i gledaocima. Mislim, uvek mi je drago da vas vidim i da vas saslušam. Još jednom veliko hvala na vašem vremenu. Svakako.